divertirano da quel poco che ho visto fino adesso. Rimljana sam u vrlo ljubazno obitelj. Prvi put sam u Zagrebu, nisam još sve vidjela, ali ono što jesam, svidjela mi se. Do kraja tjedna očekuje ih još odlazak u Trakošćan i na Sljeme. Sudeći po današnjem vremenu, mogli bi i proskijati. 1962. u temelju... 2001. godina proglašena je Međunarodnom godinom jezika i nastavnici te škole smatraju kako takvi susreti itekako pridonose što boljem promicanju učenja stranih jezika. Osnovna škola Vladimira Nazora jedna je od četiriju zagrebačkih škola u kojima se kao izborni predmet uči talijanski jezik. Jezik učenici započinju učiti u 10. dok ga u 13. većina govori gotovo savršeno. Da bi im talijanski jezik što više približili, u školi profesori svake godine organiziraju razmjenu hrvatskih i talijanskih učenika. Jedne godine hrvatski učenici idu u Rim, dok druge talijanski dolaze u Zagreb. Ove su godine zagrebački 13-godišnjaci ugostili vršnjake Rimljane. Počelo je poprilično slučajno preko mog prijatelja sa fakulteta filozofskog, profesora Di Salvija, koji mi nas je povezao sa svojim prijateljem koji je ravnatelj škole Ettore Majorana iz Rima i počeli smo prvo privatno o tome razgovarati. Jasno, u to se trebale su uključiti i ravnatelji svi, jer to jedna sama osoba ne može napraviti. Prvenstveno je ravnateljica pokazala kao povjesničar dobru volju, jer je shvatila da jezik nije samo govoriti, nego da djeca moraju o tom jeziku i nešto više znati i o tim narodima. I uglavnom krenuli smo uz veliku pomoć svih. Ovo je to interesante. Smatram da razmjena nije zanimljiva samo djeci, već i nama odraslima. Kada bi naši učenici progovorili i hrvatski, tada bi to bilo ono pravo. Vjerujem da će neki za njega ubrzo pokazati interes. Gosti i domaćini nisu se dosađivali. Cilj ovogodišnje razmjene jest da zagrebački učenici kroz igru i komunikaciju još bolje upoznaju Italiju, njezinu kulturu i prije svega jezik, te obrnuto, da Talijani što bolje upoznaju Hrvatsku i njezin glavni grad. Gosti su tako, osim Zagreba, razgledali i Varaždin, Trakošćan, te mnoge druge znamenitosti u okolici. Posjet talijanskih učenika dobio je veliku podršku turističke zajednice grada Zagreba. Mi veće perché è molto diversa da Roma. Zagreb sam doživio točno onako kako sam očekivao, čistog i zelenog. U gradu ima mnogo koševa za smeće i za razliku od Rima koji je kaotičan, Zagreb je potpuno miran grad. Città di Zagreb è molto bella. Mislim da ću od sada svima govoriti da dođu u Zagreb. Grad je prekrasan i želim da i moji roditelji također dođu ovdje i prožive ovo prekrasno iskustvo. Zagreb je molto bella, mi piace perché è diversa da Roma. Drago mi je da sam doživjela tu razliku između Zagreba i Rima. Premda su u Zagrebu drugčije ulice i izlozi, a osobito način života, željela bih ovdje ponovno doći. Pa inače mi se talijanski jako sviđa jer Talijani su jako dobri ljudi i simpatični su i talijanski je, kažu, dosta lagan jezik, ali ja se ne bi s tim složila. I a Rim je prekrasan grad i uvijek sam imala želju otići tamo i vidjeti taj vječni grad. Meni isto vrlo drago bilo što će oni doći. U početku sam imao malo tremu jer sam mislio da neću uspjeti tako dobro progovoriti i sporazumiti se s njima. Jer učimo od 3 godine već talijanski ili samo 2 puta tjedno, pa nemam baš mnoga iskustva i to mi je prvi put u životu. Međutim, kad su oni došli, malo uz rječnik, uspio sam se lako sporazumit. Koja ti je najljepša talijanska riječ? Najljepša talijanska riječ mi je bacio. Bacio. Šta to znači? Poljubac. Okay. Iduće će godine zagrebački učenici otputovati u Rim. Kažu da jedva čekaju upoznati njegove ulice i način života. Zahvaljujući ovogodišnjem druženju s talijanskim vršnjacima, talijanski će do tada govoriti kao pravi Talijani.